što je došla jedna tu. Sad ću popričati sa njom. Može. Onda su slabi učinak imali. Ljudi dragi, Božji blagoslov svima, mir Kristov. Znači, evo, jedno malo iznenađenje, jedna poslastica za nas. Ovdje sam u Sisku sam u posjeti kod jednog našeg prijatelja. Sjećate se čovjeka, hrvatskog viteza koji je u drugom mjesecu je to bilo, jel da je u prvom mjesecu u Petrinji, tijekom onog cijepljenja u Petrinji, rekao veličanstveno, neću i gotovo. Znači, neću i gotovo. Evo, ja sam ovdje u Sisku kod njega. Došli smo ga posjetiti, moja prijateljica Mare iz Petrinje i ja. Josipe. Da. Evo, sad ćeš Josipe ti reći koju riječ. Može? Da. Dobar dan. Dobar dan, Josipe. Ja sam iz Petrinje došao iz doma. Josipe, da. Kako je bilo to? Tvoje veličanstveno, neću i gotovo. A oni su došli sa kamerom, nisu se ni najavili. I samo upali u sobu i veli cijepljenje. I uzeli napuni one špice i došli nam u sobu. I ja bio u sobu, još i ova gospođa. I još dvoje. Jedan čovjek i jedna još žena. I nijedno se tu cijepilo taj dan. A ona je žena cijepljena, bila u hodnik što je prikažena, ako ste vi gledali, onu kameru. Mm-hmm. Ona je umrla. Baka ona? Da, ona baka je umrla. Ona gluhonjema, ona je gluha bila, nije nema. A ona je gluhonjem, ona je muškarac bio sa mnom u sobu, on je umrla. A koliko dugo nakon cijepljenja je baka umrla? Pa sad je umrla prije 2 mjeseca. Prije 2 mjeseca je umrla. Dobro, imala koliko? Preko 80 godina, jel 90? Ima oko bliže 90 godina. 88. Okay. Znači, Josipe, viteže, veteran si. Znači, tvoje neću i gotovo. Neću i gotovo, da ja sam rekao neću. On s na mene navali da se cijepim. Ja nju ubjeđujem, on džabe nju, on drži injekciju i sam meni priča svojeg, i mora ono. Ja rekao neću, kad sam sad rekao neću i gotovo, više gotovo, morate ići. I on se odmah izašli. Josipe, jesi ti svjestan koliko je ljudi na to reagiralo, koliko te ljudi bili se oduševljeni sa tvojom reakcijom? Nisam ja mogao njih riješiti, Ručević mora se izderati tako, neću i gotovo, šta sad hoćete? Jel nam možeš objasniti, znači, nama i ljudima tvojih godina, zašto si rekao neću? A zato što nisi ni najavili, nisu objasnili kako to djeluje, kako izgleda to cijepljenje, jel to ima nuspojave ili nema. I zato se ja nisam cijepio. A plus ja imam zdravstvene probleme. Dobro. Josipe, prijatelju, šta bi ti poručio ljudima, znači pogotovo ljudima tvojih godina? Da se ne cijepe. I sad se jedan cijepio ovdje, od ovoga gazde što drži gostionu. Cijepio s drugi put i umro od cijepljiva. Njegov sin veli ono što drži gostionu, umro od cijepljiva. Prije mjesec dana. Da, veli, cijepio s drugi put i umro od cijepljiva. Znači, 84 godine imao. Svjestan si toga, Josipe... A ja sam 80 godina. Svjestan si toga da je to eksperiment? Da. Svjestan si toga? Znači, da oni jednostavno testiraju to na ljudima... Na ljudima, da. Ne znam koliko znaš da se je smrtnost, znači otkad su počeli cijepiti, drastično povećala starijih ljudi. Samo neće da reču. Da. Znači smanjenje broja isplata mirovina je za 27.000. To on hoće sam s nama. Svjestan si toga. Da, pa svjestan sam. Znači ti kad si bio tamo u domu, znači u toj sobi gdje je bilo više ljudi... Ja već umro, mene odveli kod aparate tamo. Da su te cijepli, vratno bio... Ja umro već, zato što imam zgrušavanje krv, pijem tableta, to je zgrušavanje krv. Imam pacemaker,
imam srčani bolesnik, ne može. Znači, taj dan kad su došli cijepiti, u toj sobi u kojoj si ti bio, nije, koliko je ljudi cijepilo? Ja i ona i još dvoje. Jedan je umro i još jedan baka. Da li itko cijepilo? Nije ni jedno u toj sobi. Gospođo, evo vas smijemo ovoga snimiti. A skak ne smije? Pa dobro, pitam vas, jel? Skak ne smije da se bojim nikoga. Da. Ja to rekao, ja bi rekao pred njima. Dobro, naravno. Znači, vrlo bitno. Znači, šta je ovo sad? Ovo je sad znači zanimljivo da vi, kao ljudi koji ste u toj populaciji, date svoje mišljenje, svoj glas ljudima koji su vaše dobi. Da. Znači, drugačije oni gledaju kad ja njima kažem, ili kad kaže netko od vas, razumijete? Jel? Tako da šta bi vi poručili tim ljudima? Zašto se vi niste cijepili? I mladima, i srednjoj generaciji, i starima da se ne cijepe. Da to cijepivo nije ispitano. Da to cijepivo ispituju na nama ljudima. Na nama ljudima, točno. Bravo. Hvala vam puno. Koliko imate vi godina? Ja imam 73 godine. 73 godine. Da, ja sam dosta teški bolesnik. Ali kad su nam upali u sobu, ko da su nam rekli, vi se baš morate cijepiti. Odmah na nas strogo. Tu nije bilo, da smo mi makar opomenjeni, da smo mi nešto čuli da će se cijepljenje, da će biti cijepljenje. Niko nam ništa nije rekao. Onda su oni upali u sobu iznenada. I odmah s kamerom. Ta doktorka što je... To je super da jesu. To je super da su došli s kamerom i naišli su na viteza. Naišli su na hrvatskog viteza koji ima svoj gard i rekao je neću i gotovo. Šta ima ti? Jedino kad bi 2 vojnika privatila kao svinju da me cijepe, nič drugo. Neću i gotovo, neću biti eksperiment. I to je to. Bravo. On sad vlada i sam da nas unište stare ove radi penzija, on ima već toga dost. Ti mladi ima penzionera mlađi od mene po 20 godina, a to su on krivi što su to napravili. I sad hoće nas da unište. Ba hoće sve. Ne. Sve oni hoće uništiti. I djecu. Oni i djecu hoće cijepiti. I ove cure i to trudnice, kao da je to opasno. Da, opasno, da. Ja sam znači tu situaciju u Petrinji, kad sam vidio, ja sam htio podnijeti kaznenu prijavu protiv te žene koja je cijepla u baku. Ona nju gluha, ona ne zna ništa. Da, ja sam... na hodniku. Molim? Uvatla je na hodniku, uvatla. Izlazla iz naše sobe, on tu izlazli, a taj baka bila u hodniku. I onda kako si izašli iz naše sobe, odmah na baku. Bako, ajde se cijepte. A baka neće doći. A baka, ona ni znala šta. Ona ne zna šta je to, jasno. Da, i na hodniku odmah cijepli. Mi gledamo. Ja sam htio tu doktoricu pronaći i podnijeti kaznenu prijavu protiv nje što je cijepla tako, ali nisam je našao. Sestru sam našao koja je bila. Sestru sam našao koja je bila, ali doktoricu nisam našao koja je. Nisam našao koja je, tako da nisam uspio, ali protiv jedne osoba sam podnio kaznenu prijavu, baku su cijepli gore u Čakovcu u 2. mjesecu i baka je drugi dan umrla. Znači, danas je cijepli, drugi dan je baka umrla, 80 godina imala. Ovo je takvi slučajeva. I to sam to. Nisi čula da se to tako dešava, kako smo tu. Da cijepe po drugi put i nakon 2-3 dana... Umre. Vidite, a to oni uopće ne prikazuju. Znači, oni te smrti uopće ne prikazuju. Neće. On prikazuju samo onaj ko se nije cijepio. Točno. I sad kažu, ovi što umjeraju, da zato umiraju što se nije cijepio. Da. A to nije istina. Ono to da sam smije cijepili, ti su umro svoje bolesti. Sam umro, rekao ti bi umro od svoje bolesti. A kad se cijepili da sam umro, šta bi onda? On niko ne odgledaju umro od svoje bolesti. Ne, sada umreš slučajno, rekli bi od korone. Rekli bi od korone. A od cijepi onda bi rekli umro od svoje bolesti. Tako je bilo. I tako je to. Evo ljudi dragi, znači naš veteran, a ne prima me, vidiš dobro, naš veteran Josip
Bogu hvala, živ je. Živ sam još i dobro. A svjestan je znači da je slučajno primio cjepivo, da pitanje da li bi bio živ danas. Znači, Ne on je bi bio toga svjestan. sigurno, jer ja imam zrušavanje krvi, ima te tablete, srce i sve. Ja bi odmah dobio ugrušak i gotovo. Ja u ratni žive, ja srbao 50 ratni žive, nisam smio 50 jer dobio izo mozga. Josipe, jel želiš poručiti još nešto ljudima vezano Ja za... poručujem svima mojih godina i mlađima da se ne cijepe. Da niš drugo. Da. Eto. Ne, samo Ovaj, daj ruku. I moja ravnateljica došla k meni i rekla da ja vršim propagandu zato što nisam trebao cijepiti. Bilo je ona pred nam 50. Da ja vršim, Propagandu. Da ja vršim da ja uzbunjujem ljude. Ti si za... Da ja uzbunjujem ljude. Ti si Ali sačuvao ona je ko zna koliko života. Ova u Petrinju, ona naša načelnica, sad što je načelnica Mijela Dubović. Komesica. Da. Ova, kako je ime? Ne znam, komes. Ma da. Šta si on? I ona na mene ona je navala i počela derat na mene, ja sam trebao reći odmah šta si ti dere, a ja sam prešutio među ljudima i stijelo svađat se. Ali poznaješ, Josip, jel poznaješ tu ženu koja Ona te htjela nam cijepiti? ko? Ta doktorca koja te htjela cijepiti, Ne poznaješ? znam, ne znam doktor. Ona je iz Petrinje, jel? Ne znam, ne poznam. Nju ne poznaš. Ne poznam ni doktor, ni sestre, ni niko. A ko se onda derao na tebi? Komesica. Ova, šta je sad gradonačelnica Petrinja. A ova Komesica, a zašto ona dela? Bila je ona je ravnateljica. Aha. Ona je sad preuzela kao načelnica, sad je ona to ubjeđivala, da. Aha, Ona nagrađena je. ubjeđivala nas, pa je. čula da sam ja, valjda, ja nisam to, valjda gledala na taj, da ja vršim propagandu. Propagandu. Da. Dobro Bila je ljudi. ona, bilo su još je ta jedna u Zagrebu ima. Isto, i ona je izbjegla. Uglavnom, evo informacija, ona baka što je bila cijepljena, znači u Petrinji, evo sad Josip mi je rekao da je ta baka umrla. Da, Znači, Radošević. nije više na ovom svijetu. Znači, to je prošlo, koliko, 5-6 mjeseci nakon cijepljenja. Evo. Da. A ima je 2 mjeseca kako... Uglavnom, ljudi, evo, tako, Pet Bog mjeseci. s vama, neka vas Bog čuva, blagoslovi vas i vaše obitelji, mir Hristos svima i nek nas Bog, dragi, čuva sve nas. I nek da pamet svima da se Bog, dragi, proslavi u njihovim životima, da im da mudrost i pamet, da pametno odluče, da pitaju, ok, hoću li ja nakon cijepljenja biti jednako zdrav kao prije cijepljenja? Točno. Znači, Nek potpiše, daje izjavu da moja familija ima pokriće. Točno. Nek potpiše, doktorce nek potpiše da to neće imati ni nuspojave, da neće umrijeti. Ja sam od Beroša tražio da mi potpiše, pa mi nije potpisao. Ja ću tražiti kod skodiđa, kod doktora, sad idem na pretrage neka, bude nešto prisiljavalo, ja ću tražiti da potpiše. Neće potpisati, neće. Ok. Da. Evo ljudi, tako, svako dobro, Bog s vama. Drago mi je što si Bog s vama.